po težini slučajeva ono što je Milan Lukić uradio u mom krvavom Višegradu, nadamnom i drugim djevojčicama, djevojkama i ženama, mislim da nema suda ni zakonske kazne sa kojom može Milan Lukić biti osuđen. Mi vjerujemo u tribunal i dajemo punu podršku tribunalu i najsretnije bi bilo da radi dok se posljednji ratni zločinac uhapsi. Obično su Srbi za sve krivi, a drugi pripadnici naroda ne. Nije jednako, nema se jednak odnos prema ostalim narodima.